moderne tehnologije ne bi mogao živjeti. Mobitel. Možeš dobiti državljanstvo i uz to stan u bilo kojem gradu svijeta, što bi odabrao? Mongolija, jer ne znam gdje se nalazi. Kada bi morao birati samo jedan motiv koji ćeš od sada tetovirati, što bi odabrao? Životinje, trajblove, kineske znakove ili geometrijske oblike? Kineske znakove. Koji je tvoj spirit animal? Slon. Najčudnija tetovaža koju si napravio? Veš mašina. Osim Hrvatica, najljepše žene su? Slovenke. Strah iz djetinjstva? Istetovirani ljudi.